Gospodine predsjedniče Crne Gore, dame i gospodo, uvaženi sugrađani, sa osjećajem velikog zadovoljstva koristim ovu rijetku priliku da vam se obratim u ime mladih Demokratske partije socijalista. Mladi su inače onaj dio društva na koji se oslanja budućnost življenja. Zato je na nama izuzetna odgovornost kako ćemo kroz neizvjesne predjele sadašnjice utirati put do sigurnije budućnosti. Sada, kada su pred nama još jedni predsjednički izbori, mladi rođaka ne treba da imaju ni malo dileme. Gospodin Filip Vujanović, kandidat Demokratske partije socijalista, bez ikakve sumnje zaslužuje punu podršku građana Rožaja. On je predstavnik politike koja u ovoj našoj harmoniji različitosti u Crnoj Gori utemeljuje građansko društvo. A to je ono što nama mladima treba. Trebaju nam zapravo okolnosti u kojima ćemo moći da se kvalitetno školujemo, dobijemo zaposlenje i živimo životom dostojnim evropskim vrijednostima. Upravo za te i takve vrijednosti zalaže se Demokratska partija socijalista, a znamo da je gospodin Filip Vujanović jedan od njenih najviđenijih reprezenata. Zbog toga imamo odgovornost, a i mnogo razloga da ga podržimo na predstojećim aprilskim izborima i da ne ostavimo nimalo prostora onima koji nam ne misle dobro. Nama mladima, kao i ostalom, svim građanima Crne Gore, treba stabilan društveni ambijent u kojem ćemo u skladu sa sposobnostima, zalaganjima i rezultatima svoga rada graditi životne perspektive. Zbog svega toga, dragi moji sugrađani, pozivam da na predstojećim predsjedničkim izborima podržimo čovjeka kojeg dobro poznajemo. Podržimo gospodina Filipa Vujanovića. Naprijed za Filipa, naprijed za Crnu Goru, naprijed za sve nas Rožajce. Hvala.